Ima jedna općina u Baranji, zove se Čeminac. Čovjek bi rekao, pa što? Ali to je jedna od najslavnijih općina u regiji. Svi mediji u okolici pišu o toj općini. Naime, tamo vlada jedan adezejac. A oni vam ili imaju poseban talent ili je to gen. Recimo, sjetite se onog Lovre Kuščevića prodavao čovjek kujine, 35 tisuća kuna mu daš za kujinu, propalo poduzeće, on kaže otkupio svu imovinu poduzeća, a poduzeću ostali dugovi i ništa od kujine to što sti dao 35 tisuća kuna papala maca. Ali Kuščevića proglasilo načelnikom općine, a on kaže da vi pokupujte od ovih što žive po Zagrebu, nisu 60 godina došli na brač, pokupujte vi najljepše uvale, pa ćemo mi to lijepo proglasiti građevinskim zemljištem. Kad počele nicat vile s bazenima, evo Lovre imao jednu od šest milijuna kuna i jednu drugu od četiri milijuna kuna. I tako došao čovjek do ministra, došao čovjek do tajnika stranke, ali onda se nekom zamjerio, pa počeli mediji i eto ti cirkusa Lovre će jednog dana možda čak i zasvirati klavir. A načelnik općine Čeminac, je uspio ostvariti san druga Kastra, Lenina i druga Tite u jednom. Naime, u njegovoj općini Čeminac plaćaju 50%, a odnedavno i 70% kredita onima koji su digli stambene kredite. Među njima su stambene kredite dali, digli načelnik Čeminca, njegova i dva sina. Tako da su tri kredita digli, a kredit i po im vraćaju stanovnici općine Čeminac, jer kaže to je demografska obnova. Tko puni narodni kazan ja ne znam i koliko je tih kojima se otplaćuju krediti, nadam se da se ne otplaćuju samo načelniku i njegovim sinovima. Usput, kad su već dobili te stambene kredite, onda su sinovi potrčali kupiti stanove u Osijeku. Dakle, nisu se odlučili obnavljati jeli, demografsku sliku Čeminaca, ali ja to ne bih e, zamjerio jer u pola e, Osijeka je u korku, pa će dva sina kad im krene demografski obnavljati Osijek, pa smo opet na dobitku, nema veze što se tiče tih kredita. Jedan od sinova je komunalni redar gdje živi, ne znam, stan je u Osijeku, i usput pokvario mu se auto, pa je jeli komunalni redar malo o trošku općine popravio taj auto. Tu je jeli i priležnica gospodina načelnika općine rastao se čovjek očito. Priležnica se e, bavi ovim poslovnim dijelom općine, ona je knjigovođa i tako dalje i sve divno i sve krasno Bez obzira na to što se znalo da od 2016. to traje, niko ništa ne trza obrvom. Jeli? I tek 2019. su načelnika iz ADZ-a bacili van, ali je on osnovu novu stranku i pobjedio gdje neće kad ga narod voli, opet u općini Čeminac. I sve bi bilo divno i krasno, ali brate, ujutro u četiri ujutro pokucali na vrata ulazna. Naime, čovjek si je digo tri metra željeznu ogradu oko kuće, pa je policija morala kucka dum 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 dum, jedva ga probudlo. Šta je kaže za ušesa, bacaju Maricu, načelnika općine, dva sina, priležnicu, čak i neku šefcu dječjeg vrtića, šta je ona jadna skrivila, nemam ja pojma. Ja ću sad postaviti jedno pitanje kao stari živozidaš. Ja volim to pitanje postavljati s vremena na vrijeme, u skoku i dorhlijama, jeli? Vi se sjećate da je prije sedam godina održana Skupština živog zida, gdje je Sinčić postavljen za predsjednika, pod presjednici Pernari Palfica, sve divno, sve pet, u ministarstvo uprave... Kad digli glavu neki delegati, njih 20, da oni nisu bili na skupštine, da je skupština lažirana, da ono što piše da su oni glasali nisu glasali, da je to ukratko rečeno kriminal. Sedam godina, evo, dignuta je optužnica protiv Pernara, suđenje nije počelo, jel te? Tako će i sa ovim Čeminđlijom isto biti, jeli? Pa ja evo pitam, Dorh, koliko posla vi imate kad ne stignete... E, riješiti pitanje Živog zida sedam godina. Drugo pitanje koje ću javno postaviti i postavljam ga vrlo često, zašto samo Pernar? Kako to da tom skupštinom su se okoristili Sinčić i njegova palfica, a samo će Pernar biti suđen? Što ovi nisu u tome sudjelovali? A ako nisu sudjelovali, zašto nisu rekli Pernar je izmislio skupštinu i lažirao potpise ja Sinčić, nisam predsjednik Živog zida, to je laž sve je smuljao Pernar. Usput ću postaviti još jedno pitanje našim Dorhlijama. Dakle, zašto još tri kaznene prijave protiv Pernara stoje u ladicama? Na, po narodu ću spomenuti najpoznatiji slučaj, ono muljanje sa strankom ABC-da demok ABC demokracije pa što čekate, gospodo Dorhlije, zašto se ne rješavaju ta pitanja? Radi se o parama naroda i u Čemincu i u Nerežišću kod Kuševića i u Zagrebu u Penarovom stanu. Uvijek se radi o narodnim parama, ali to vas očito toliko ne zabrinjava do čim toliko godina treba da bi se rješavali problemi. Dakle, Kušević je slobodan, još nije počeo nikakvo suđenje. Ovaj je tek malo robije isprobao i još će se oko toga biti će priča, a Pernar jedri po karibskim otocima, dakle svima je. Da mi je živjet u općini Čeminac, da i, ma jo, ljudi moji, ne bi potrošio jedne kune, imao bi jest, imao bi piti, još bi mi kredit otplaćivali.